Dobrodošli, danas je treći dan našeg Frontliners kampa. Ako niste bili s nama prije, kliknite na link gore ili dolje i pogledajte što smo radili jučer i prekjučer. Posljednja 2 dana razgovarali smo o Jošui i nekim karakteristikama njegova života. Danas ćemo razmišljati o vjernost u njegovom životu. Jošua je bio frontliner, onaj koji je na prvoj liniji, jer frontliner je netko tko vjeruje u ono što dolazi. To su ljudi koji u teškim vremenima i u vremenima kada se trebaju donijeti teške odluke upravo to i učine. Kao da liječnici donose brze i teške odluke tijekom operacije kako bi se pobrinuli da njihov pacijent preživi. To je poput mame koja dolazi doma u ludu kuću i mora napraviti najbolje od situacije i nastaviti služiti obitelji. Jer što je vjera? U Bibliji piše da vjera sigurnost u one stvari kojima se nadamo i dokaz za one stvari koje ne vidimo. Ovo je upravo Jošuin život. Morao je proći kroz mnogi teški vremena vodeći Izraelce i oni su se žalili i donijeli teške odluke za sebe i svoj narod. Ali poduzeo je korake vjere u ono što je Bog želio da učini. U Jošui 23. i 24. poglavlje odmah saznajemo da je Jošua ostario i proveo je neko vrijeme u razgovoru sa svojim vođama. U ovom razgovoru, umjesto da govori ljudima što znači biti vjeran, Jošua im je dao razloge da budu vjerni. Kao frontliners, oni na prvoj liniji. Moramo se podsjetiti da prvi Bog je bori za vas. Kad pogledamo prethodne susrete koje su imali Jošua i Izraelci, Gospodin se borio za njih i sa njima. Razgovarali smo jučer o jerihonskim zidinama i možemo vidjeti da je ono što je Bog tražio od njih je bilo bizarno. Ali na kraju Jošua je imao vjeru i poslušao je Boga. Hodali su oko Jerihona i posljednjeg dana Gospodin se borio za njih i srušio zidine Jerihona. Ali kada se Bog bori za nas i mi u tome sudjelujemo. Ovdje je Jošua rekao, budite sažni i pridržavajte se svega što je zapisano u zakonu. Slijedili ste Boga svi oni godina. Zašto se zaustaviti sada kad se nešto dobro završava? Jošua je mislio na svoj život. Drugi, Bog nam je bio dobar u svim tim vremenima. U 24. poglavlju Jošua podsjeća ljude na ono što im je Gospodin učinio. Ako se sjećate teme prošlogodišnjeg kampa, razgovarali smo o Izraelcima i njihovom putovanju iz Egipta u pustinju. Jošua ih još jednom podsjeća na to putovanje. Ako imate vremena, pročitajte Jošua 24. poglavlje 1. do 15. stiha. Ali da istaknemo nekoliko stvari. Bog ih je izbavio iz Crvenog mora i od njihovih neprijatelja i doveo ih u obećanu zemlju. Ovdje je Jošua govorio o svim dobrim stvarima koje nas podsjećaju na ono što je Bog učinio za njih. Što je za njih veliko ohrabrenje da kažu da Gospodine, ja ću izabrati da ti budem vjeran. Jer ti si nama bio vjeran na putovanju od Egipta do obećane zemlje. Ali što to točno znači za nas? Mislim da bi nas to trebalo potaknuti da se osvrnemo na ono što se dogodilo u našem životu i vidimo se što je Gospodin učinio za nas. Možda nećemo vidjeti sjajne stvari poput mora koji se dijelili na pola ili se zidove ruše kad pušemo u trube, ali možda smo vidjeli da Bog proviđa na naše potrebe. Na primjer, kada nam je dao 5 na ispitu ili održavao nas zdravima u vrijeme koronavirusa ili kada je netko ozdravio od bolesti ili smo dobili jednostavan neki poklon od prijatelja. Ovdje možemo vidjeti Božju vjernost u našem životu po blagoslovima kojima nas i dalje obasipa. Ali uz to je potrebno nešto više da bi bili vjerni. Biti vjeran također je odluka koja se mora donijeti. U stihova
14 i 15, Jošua ih traži da donese odluku. Koga ćete slijediti? Je li to Bog ili svijet, odnosno drugi bogovi? Jedna ključna stvar koju ovdje možemo vidjeti je da nakon što su vidjeli vjernost Boga u svojim životima, morali se donijeti odluku. Ali postoji stvari koje dolaze zajedno s tom odlukom. Jošua im govori da se boje Gospoda i da ga obožavaju. Riješiti se bogova svojih očeva. Ovdje Jošua jasno govori o stvarima koje se ne donose Bogu slavu. Današnjim riječima to je grijeh. Jošua je rekao, kada je u pitanju vjerno slijeđenje Boga, moramo se riješiti grijeha ili stvari u našem životu koje nas sprečavaju da Bog stavimo u središte našeg života. To je važno i ključno za vjernost. Jošua ih također podsjeća na to kako je naš Bog sveti Bog i očekuje da se i mi trudimo biti sveti. Zato se moramo riješiti drugih bogova. Na kraju Jošuinovog života jasno možemo vidjeti njegovu snažnu vjeru u Boga, jer je donio tu odluku da ga slijedi. U Jošui 24.15 kaže: Moj dom i ja služit ćemo Jahvi. Donio je svjesnu odluku da vjerno slijedi Boga. Hoćete li i vi? Na što vas Bog potiče u vašem srcu? Možda želite se nekim dalje razgovarati o nekome. Možete nas kontaktirati kako bismo više razgovarali o tome. Možda poznajete Boga već neko vrijeme i osjećate se kako da niste bili vjerni Gospodinu. Razmislite o ovom pitanju. Što vas sprečava da ga vjerno slijediti? Koji drugi bogova se trebate riješiti u svom životu?